nekulturni gosti i gošće. Bahati, nepristojni, osorni, oholi. Džumbe! Ludi, trampljavi, čapljavi. Ma navijem te na... Grubi! Ej, jel može to malo kulturnije? Kulturni gosti ili gošće. Fini, uglađeni, pristojni, elokventni, lukrativni, vispreni, iskričavi, brzi, snalažljivi. Kulturni gosti ili gošće. Evo lijepe vijesti. Hrvatsko narodno kazalište Ivana Plemenitog Zajca u Rijeci bogatije je za novi ansambl Riječku komornu filharmoniju. Da, zajednički je to poduhvat dvojice glazbenika, članova Riječkog simfonijskog orkestra Hrvatskog narodnog kazališta Ivana Plemenitog Zajca, Pedra Rozentala Kampuzana i Osmana Ejubloa. A svoje prvo pojavljivanje pred publikom Riječkog nacionalnog kazališta evo imaju baš večeras u 20 sati, kada će se predstaviti inauguracijskim koncertom za cijelu obitelj glazbene bajke. Glazbene bajke čine dvije poznate priče. Ona o Per Gintu, Edvarda Griga, te ona o plišanom zeki prema bajci Margery Williams Bianco. Prvi dio koncerta, dakle Per Gint, Edvarda Griga, donosi kronike o pustolovinama Pera Ginta od norveških planina do sjeverno-afričke pustinje i njegovom putu natrag kući. Izvorno napisana kao scenska glazba za Ibsenovu dramu, Grigio je aranžirao u svitu s danas vrlo poznatim temama kao što su Jutro, Anitrin ples ili Dvor gorskog kralja, a Riječka komorna filharmonija izvešće je u aranžmanu Pedra Rozentala Kampuzana. U drugom dijelu koncerta publiku očekuje svjetska praizvedba nove skladbe upravo evo spomenutog Pedra Rozentala Kampuzana prema priči za djecu Plišani Zeko, a bajku će uz glazbu pričati glumac Denis Anković. Kulturni gosti ili gošće. O novo osnovanoj Riječkoj komornoj filharmoniji i večerašnjom inauguracijskom koncertu pod nazivom Glazbene bajke razgovaramo s našim današnjim kulturnim gostom, gospodinom Osmanom Ejubloom, jednim od osnivača i članom Riječke komorne filharmonije. Zvoniti telefon! Alo, zvoniti telefon! Zvoni telefon! Javi se! Dobar dan, Radio Nacional. Lijep pozdrav i dobar dan, gospodine Ejublu. Dobar dan, dobrodošli. Hvala vama, hvala na pozivu, hvala na intenciji predstaviti nas i našu ideju, naš večerašnji koncert, inauguracijski koncert. E, upravo nas to i zanima. Naime, prije nego popričamo o večerašnjem inauguracijskom koncertu, zanima nas kako je došlo uopće do osnivanja Riječke komorne filharmonije. Kolega Pedro i ja radimo u ovom kazalištu već preko 7 godina i zapravo naš prvi susret kad smo se upoznali, kad smo došli u Rijeku i počeli smo raditi u ovom kazalištu, u ovom orkestru, nekako smo se, kako se kaže, kliknuli na nekim idejnim, zajedničkim idejama i vizijama o stvaralaštvu glazbe i uključivanju drugih elementa, segmenata u, ajmo reći, takav interdisciplinarni način predstavljanja umjetnosti. Pa evo, već 4-5 godina nekako tako kuhamo tu ideju i evo napokon smo... Skuhali smo. Nadam se, da ćemo vidjeti će. Biće sad zanimljivo čuti zapravo kakav ćete program uopće izvoditi, zbog toga što u ovim popratnim materijalima jedna zanimljiva vaša teza, vas dvojice, da ste u cijelu priču ušli zato što želite demokratizirati glazbu. To je ovako jedan izraz koji više vuče na politiku nego na kulturu, aktualan je trenutno jer su nam izbori. Što bi to značilo? Kakav ćete onda to program izvoditi? Pa u biti ciljevi naše udruge, našeg novog ansambla, znači ta demokratizacija, da ne ulazimo sada već u neke političke rasprave. Što se tiče glazbene demokracije, to upravo to naša, ta naša želja da sviranje repertoara od najstarijih folklornih pjesama baroka do najsuvremenih hrvatskih skladatelja, stranih skladatelja, živih suvremenih skladatelja, i također prilagođavanje
bilo kojem žanru, bilo kojem zahtjevamo publike, jer vjerujemo da zapravo najbitniji način u svemu tomu predstavljanje, format toga što želiš pokazati publice, a publice ja mislim da također zanimljivo slušati kako folk, tako i pop glazbu, baroknu glazbu, jazz glazbu, bilo koji. I naravno uključivanje, kako sam rekao prije, tih interdisciplinarnih momenta, da suradnje sa glumcima, jer smo imali također, zapravo smo jako sretni da smo upoznali sve svoje ove kolege koje će večeras isto sudjelovati u koncertu, to su glazbenice i konkretno večeras će biti Denis Anković, glumac hrvatske drame. Zaista ovo kazalište dalo nama u ovih 6 godina tu prekrasnu priliku upoznati ljudi iz drugih grana kao drama, glumci, ples, balet, režisere, dramaturze, slikari i evo, vjerujemo da ćemo uvijek moći ovako nekako zanimljivo pripremati repertoare pod sa nekim konceptualnim vizijama. Konkretno večerašnja predstava predstavlja namjerena za publiku od 5 do 95. Da, za navodom. Cijelu obitelj, kako ste rekli. Da. Dakle, kao što ste rekli, večeras imate taj prvi javni nastup, bit će tu raznovrsnih kulturnih umjetnika, ali i koncert glazbene bajke. E, zašto tako baš te dvije priče, Per Gint i Plišani Zeko? Originalna ideja bila Plišani Zeko, kako smo zapravo smo prvo počeli kao sa ideja, ajmo šta možemo napraviti za djecu da bude simpatična i na neki način nekako originalno, pa kolega Pedro predložio da počeli smo zapravo istraživati sve različite bajke i poznati i Andersenove i nekako nije baš sve od toga što smo prošli nam selo kako treba na dušu i nakon čega, nakon dugog istraživanja smo našli tu prekrasnu bajku Marjorie Williams o Plišanom Zeki i Pedro predložio ideju napisati glazbu za taj za septet, za 7 ljudi uz naratora. Jer inače isto jako nam zapravo drag taj žanar naracije i glazbe. Ta kombinacija. Tako je. Mm-hmm. I nakon što smo dobili zapravo tu ponudu, tu priliku kao što večerašnja naša izvedba u HNK-u i kako Plišana izdeka traje otprilike 25-30 minuta, smo odlučili napraviti još jedno dijelo, pa smo počeli iz repertoara klasičnog akademskog repertoara i prvo što zapravo nam došlo u glavu je bila jedan od najpoznatijih, ajmo reći, primjera za širi publiku, isto je Per Gint, glazba Edvarda Griega. Samo naravno mi smo to odlučili i Pedro napravio prekrasan aranžman, ćemo svirati večeras 7 brojeva iz tog Per Ginta. Bit će i poznati motivi i također i drugi zanimljivi motivi koji nisu baš poznati za širu publiku. A smo imali zapravo problem poslije, ali hvala našem dramaturgu Maji Ležajić, kako zapravo priča o Per Gintu jako mračna. Bilo ju malo zahtjevno prilagoditi pod nekako blaži format večerašnje izvedbe, jer je bajka u Plišanom Zeki je ipak namjerena za djecu, a Per Gint jasno. Baš da, tematike koje prolaze u Per Gintu su malo su žešće i oštrije, ali ipak smo našli nekakvu poveznicu između te dve bajke, jer je nekakva tema u Per Gintu isto jedna od najbitnijih tema je istraživanje sebe i šta je realnosti, kako naći samog sebe. Također je taj slični moment u Plišanom Zeki, u bajki gdje zapravo ta igračka Plišane Zeki kroz celu priču pokušava postati realan. Živi zec, nešto kao Pinokio, jel tako? Tako to je, otprilike tako, na tome tako, tragu. Da. Ali vjerujem da je vrijedno spomenuti da će bajku uz glazbu, dakle Plišanog Zeku, pričati glumac Denis Anković. Baš me zanima, hoće li djeca ono začoriti kad im krene glazba ili i priča, ili će oči, otvoriti ako, oči. Što vi mislite, gospodine Jublu? Ja mislim da Pedro fakat napravio jako lijepi posao i ima naravno i
malo ovih strašnih dijelova, da. Recimo, da, dijelova kad recimo u priči taj dečko kom poklonili tog pličanog zeka se razboli i onda dolazi liječnik i prikazuje se, kaže svima da mora, treba sad sve to spaliti i staru plahtu i stare sve igračke i sve to. I ta glazba, ja mislim da to neće biti. Za uspavljivanje. Da, ali, da, ali kraj priči je lijep. Je pozitivan, da, to je uvijek dobro. Da. Ovaj večerašnji vaš inauguracijski koncert, zapravo vi izlazite filharmoničari, dakle Riječka komorna filharmonija, kao septet, je li tako? Tako je. Dakle, ko će sve večeras nastupiti? Znači, uz vas koji ste na drugoj violini i klaviru i naravno Pedra je. Koji je udaraljkaš. Tako je, bit će violina, to je naš koncertni majstor Anton Kirilov, Riječkog simfonijskog orkestra, kazališnog, violončelistica Golnar Mohadžeri, naša prva flautistica također u HNK, Luce Kovačević, naša također fagotistica Eva Fritz i naš klarnetist Michele Fabrizio. E sad, hoće se to mijenjati, ta postava, ili kako će to funkcionirati u budućnosti? U biti ta postava, zašto smo stavili, to zapravo nas svi isto pitaju i kako taj pojam zapravo između toga šta je orkestar, šta je filharmonija malo... Dobro, to znamo, ne, orkestar je sve, da. A onda postoji tako, filharmonija i tako dalje. Da. U biti mi smo planirali uključiti u ovu filharmoniju svi moguće kombinacije od dueta do, ajmo reći, komornog ili skraćenog simfonijskog orkestra. Tako da ovisi o projektu, ponekad će to biti septet, ponekad će to biti 20 ljudi, ponekad trio. Prema potrebi, što bi se reklo, da. Evo i za kraj, gospodine Jublu, kakvi su planovi s ovim koncertom? Planirali se neka turneja i naravno pripremali Riječka komorna filharmonija već nešto novo, evo možda ekskluzivno za slušateljice? Imamo unaprijed već, hvala, imamo unaprijed već raspisane par desetak projekta koje mislimo da bi bilo bi zanimljivo i za lokalnu publiku i također i vani. Recimo za konkretno za ovog plišanog zeka razmišljamo u budućnosti da prilagoditi to na različite jezike da bi mogli putovati onda u ti zemlji samo zapravo sa prilagođenim tekstom, sa drugim glumcima na drugim jezicima također moći to izvoditi. Osim večeras i ove inauguracijskog koncerta glazbene bajke, hoćete li ih još reprizirati ovaj koncert? Hoće li se moći još vidjeti koji puta? Za sad iskreno ne znam. Uh-huh. Znači nemamo samo večeras? Plan, ali, tako je. Znači ko je uboo kartu, uboo je. Ko još nije, samo večeras, nije. Zeku mi daj. Mislim, naravno, 21. stoljeće pokušat ćemo to snimiti, ovisi o kvaliteti snimki, možda i YouTube, ali naravno živi. Uživo doživljaj toga. Živo je živo, naravno. Tako, da. Gospodine Jublu, želimo vam puno sreće, puno uspjeha. Hvala. Fenomenalno ste svladali hrvatski jezik i svaka vam čast. Vi ste Azerbajdžanac, ako se ne varam, jel tako? Odlično, i nisu to baš bliski jezici, svaka čast. Jako hvala. Ovoga. Hvala. Na ponos te Hrvatske, evo, čisto da znate. Puno sreće vam želimo, naravno, i vama osobno, i u vašem profesionalnom radu. I kolegi Pedru. Hvala. I kolegi Pedru, da kako, normalno. I puno uspjeha, evo, i vašem Riječkom komornoj filharmoniji, ali i vama kao glazbenicima unutar Hrvatskog narodnog kazališta i Riječkog simfonijskog orkestra čiji ste članovi. Eto. Pratimo vas, sve novine nam javljajte. Tako je. Obavezno. Hvala vam puno. Hvala, sretno. Pozdrav, gospodine Jublu. Ćao, ćao. Ajde, sad je stvarno dosta. Ej, ej. Mah, mah. Adio. Arrivederci. Auf Wiedersehen. Ćao. Kisi, kisi. Doviđenja. O novo osnovanoj Riječkoj komornoj filharmoniji i njihovom večerašnjem inauguracijskom koncertu glazbene bajke u Riječkom HNK Ivana Plemenitog Zajca od 19.30 razgovarali smo s gospodinom Osmanom Ejubluom, jednim od osnivača i članom Riječke komorne filharmonije. Bili su to fini, uglađeni, pristojni, elokventni, lukrativni,